objasniti te jednokvadratne, dvokvadratne i četverokvadratne. Pa moramo nacrtati. Znači idemo nacrtati U i ravninu. Neka nam tu bude I, neka nam tu bude U. Znači ovo je prvi kvadrant, ovo je drugi, ovo je treći i ovo je četvrti kvadrant. Znači rekli smo da imamo jednokvadrantne, oni rade u prvom i trećem kvadrantu, dvokvadrantni, oni rade u sva 4 kvadranta i sad kod dvokvadratnih imamo naponski jednosmjerne, sva 4 kvadranta, znači naponski jednosmjerni i onda imamo još dva podtipa tih naponskih jednosmjernih, za jedan polaritet napona, za drugi polaritet napona. Isto tako imamo strujno jednosmjerne, dva podtipa, znači recimo pozitivna struja, odnosno jedan smjer struje, drugi smjer struje. I četverokvadratni koji su znači, u jednom sva 4 kvadranta obuhvaćena. Pretvarač je jednokvadrantan, znači ako su napon i struja u svakom trenutku pozitivni. Prvi kvadrant, napon je, odnosno pretvarač radi u trećem kvadrantu, ako su napon i struja u svakom trenutku negativni, a snaga nam je znači umnožak. Znači ćemo ovako, znači prvi kvadrant U veće od 0, I veće od 0, ako kažemo da je PU puta I, treći kvadrant imamo znači U manje od 0, I manje od 0, znači ovdje će nam P biti uvijek veće od 0, što znači da je moguć samo jedan smjer toka električne energije i to od pojene mreže prema trošilu. Znači prvi kvadrant pozitivan broj puta pozitivan broj će dati znači pozitivan broj, negativan broj puta negativan broj će dati opet pozitivan broj. Znači to dokazuje da je u svakom trenutku moguć samo jedan smjer toka električne energije, to od pojene mreže prema trošilu. I jednokvadratni pretvarači mogu biti samo oni pretvarači koji napajaju istosmjerna trošila, a pretvarači koji napajaju istosmjerna trošila su dakle ispravljači i istosmjerni pretvarači napona, znači to je ona podjela s obzirom na sustave koji pretvarači povezuju. Ispravljač spada pod pretvarače frekvencije, a istosmjerni pretvarač napona spada pod pretvarače napona. Znači to je jednokvadrantni. Idemo sad na dvokvadrantne, ajmo uzeti prvo naponski jednosmjerni. Znači kod dvokvadrantnih imamo naponski jednosmjerne i strujno jednosmjerne. I svaki od njih ima dva podtipa. Recimo uzmemo da je napon veći od 0, a struja nam je recimo bilo kako, znači nije bitno. Onda drugi podtip kad nam je napon suprotnog polariteta, a struja također bilo kakva. Što znači da je ovdje da nam snaga može biti i veća i manja od 0, što znači da su moguća dva smjera toka električne energije. Sad, znači napon veće od 0, to nam je ovdje, struja veća od 0, manja od 0, znači imamo prvi i četvrti kvadrant ovdje. Ajde, ovdje ćemo pisati 1,4, znači to su kvadranti. Ovdje imamo prvi i drugi, ovdje imamo prvi i četvrti, ovdje napon negativan struja bilo kakva, znači to nam je nekakav drugi i treći kvadrant. Znači imali smo tamo strujno jednosmjerni, a to su dvokvadrantni pretvarači. Znači imamo recimo struja pozitivna,
tu je negativna napon bilo kakav, i što znači da nam je ova snaga, da su nam moguća oba smjera toka električne energije. Ako nam je struja pozitivna, napon bilo kakav, to nam je prvi i drugi kvadrant, znači stavit ćemo prvi i drugi kvadrant, što znači ako je struja negativna, napon bilo kakav, tu nam je treći i četvrti kvadrant. Imamo četverokvadrantne, odnosno kod ovih dvokvadratnih trošilo nam je opet istosmjerno, što znači da imamo dvokvadratne ispravljače, dvokvadratne istosmjerne pretvarače napona. Primjer primjene dvokvadratnih pretvarača, recimo istosmjerni elektromotorni pogoni gdje je potrebno ostvariti motorski rad, jedan smjer toka električne energije, generatorsko kočenje, drugi smjer toka električne energije. Te u proizvodnji akumulatorskih baterija, znači opet istosmjerno trošilo, kad je tijekom procesa proizvodnje potrebno ostvariti cikličko punjenje, to je jedan smjer toka električne energije, pražnjenje, to je drugi smjer toka električne energije. Onda četverokvadrantni, znači njima je struja, opet recimo bilo kakva, napon isto bilo kakav, što znači da je opet ova snaga bilo kakva. Ako su pozitivni, oba dva pozitivni ili negativni, bit će jedan smjer toka električne energije. Ako su različitog predznaka, onda će biti drugi smjer toka električne energije. Znači kod četverokvadrantnih je trošilo izmjenično, što znači da imamo četverokvadrantne izmjenjivače, četverokvadrantne izmjenične pretvarače napona i četverokvadrantne izmjenične pretvarače frekvencije. Primjer primjene: napajanje aktivnih istosmjernih trošila, reverzibilni istosmjerni elektromotorni pogoni gdje je potrebno ostvariti motorski rad, generatorsko kočenje za dva smjera vrtnje. To je znači to, i sad možemo nacrtati još kod četverokvadrantnih. Znači, ovako ćemo ovdje. Moment, odnosno struja, broj okretaja, napon. Znači ovdje imamo, stavit ćemo pogon. Pogon nam je u prvom i trećem kvadrantu. Jedan smjer i drugi smjer, ovdje je kočenje, odnosno generatorski režim rada, drugi i četvrti. Znači rekli smo da električni stroj ima dva režima rada, motorski i generatorski. Ovdje nam je pogon u ovome smjeru, ovdje je pogon u drugom smjeru. Ovdje nam je kočenje u ovom smjeru, a ovdje je, znači ako ide ovako, onda ovdje je kočenje u drugom smjeru. Znači električni stroj može raditi u sva četiri kvadranta, jer znači njemu možemo, kad on radi kao motor, onda rekli smo da pretvara električnu u mehaničku. Znači on se može vrtiti u jednom smjeru, u drugom smjeru. Znači to su dva kvadranta, znači to je motorski režim rada. U generatorskom režimu rada rekli smo da on pretvara mehaničku u električnu energiju. Tu opet imamo dva smjera vrtnje. Generatorski jedan smjer, drugi smjer, motorski jedan smjer, drugi smjer. Znači to su sva četiri kvadranta. I evo to vidimo ovdje, znači pogon, odnosno motorski režim rada, prvi i treći kvadrant, jedan smjer, drugi smjer, generatorski režim rada, odnosno kočenje, jedan smjer vrtnje, drugi smjer vrtnje. I dobar primjer gdje znači, imamo taj motor, odnosno gdje možemo objasniti kako taj električni stroj se prebacuje iz motorskog u generatorski režim rada, recimo na vlakovima, odnosno lokomotivama. Recimo sad imamo nekakav putnički vlak koji je spojen na kontaktnu mrežu i on znači vuče električnu energiju iz kontaktne mreže preko određenih sklopova, recimo transformator, ispravljač, izmjenjivač, nije bitno, da bi dobio znači, prikladan napon i struju i broj recimo faza da bi napajao te vučne elektromotore za pogon vlaka. Recimo sad on znači, vuče energiju i ti motori
odnosno strojevi, vučni strojevi recimo, rade u motorskom režimu rada, oni pogone vlak. Recimo vlak je sad dostigao brzinu 50 km/h. Sad strojovođa recimo vrati kontroler vuče u nulti položaj i sad on nije da ne vuče više, znači električnu energiju iz kontaktne mreže, on vuče, ali ne vuče toliku količinu koliko vuče dok je ta ručica u bilo kojem položaju za vuču, odnosno za ubrzavanje vlaka. Jer je snaga tih vučnih elektromotora usporedbi sa svim ostalim snagama trošila, odnosno svim ostalim uređajima u vlaku, recimo rasvjeta, putničkog prostora, upravljanje, klimatizacija, znači zvučno obavještavanje, znači one utičnice što imamo u vlaku, pumpe, kompresori, sve te snage su zanemarive u usporedbi sa snagom vučnih elektromotora, oni su najveće snage. I znači on i dalje vuče nešto od te energije, znači za rasvjetu putničkog prostora recimo i za kompresore pumpe, ali ne vuče toliko koliko je vukao dok je ta ručica bila u nekom od položaja za vuču, odnosno za ubrzavanje vlaka. Vlak neće stati čim on vrati to nulti, jer vlak ima kinetičku energiju, nagomilanu kinetičku energiju, što znači da se vlak giba, recimo da je to na ravnoj pruzi, njegova brzina će se smanjivati zbog trenja i otpora zraka, ali i sad, znači, rekli smo da se vlak giba, što znači da se osovine, odnosno i kotači, osovinski sklopovi vozila, znači oni se vrte, što znači da se vrti taj veliki zupčanik na osovini vozila, a on je u direktnom dodiru, znači njegovi zupci zahvaćaju zube na zupčaniku, malom zupčaniku na osovini vučnog motora, što znači da taj vučni motor sad dobiva mehaničku energiju, znači iz te nagomilane kinetičke energije u mehaničku, znači na rotoru, odnosno na svojoj osovini, i on pretvara tu mehaničku u električnu energiju i radi kao generator. I onda tu energiju električnu, što je on recimo transformirao iz mehaničke u električnu, se može opet vratiti nazad u kontaktnu mrežu, pa je može koristiti neko drugo vozilo na istoj sekciji za svoje potrebe, ili se ta energija može koristiti recimo za punjenje baterija vlaka ili za bilo koje druge potrebe. To je znači primjer kad motor iz jednog smjera, odnosno iz motorskog režima rada, prelazi u generatorski režim rada, ali za isti smjer vrtnje. A ako želimo recimo da vlak ide unatrag, onda moramo promijeniti smjer vrtnje tih motora. Sad recimo vlak je došao iz Slavonskog Broda u Vinkovce, znači on je tu išao recimo ovim smjerom i kad je koristio električno kočenje, koristio, znači to je isti smjer vrtnje, znači nije kontra. A kad ide recimo iz Vinkovaca za Slavonski Brod, znači to je potpuno drugi smjer, što znači da on koristi te motore u ovom kvadrantu, a kad koristi električno kočenje, onda koristi ovaj kvadrant, znači to je to recimo. I znači kod ovih četverokvadratnih snaga može biti veća i manja, ali mislim da se to objasnilo, znači da su moguća oba smjera toka električne energije. Znači, izravni pretvarači imaju, ovo su neki sastavni dijelovi: ulazni filtar, pretvarački sklop, izlazni filtar, trošilo, upravljački dio i pobudni stupanj. Ovo je FS, znači to je sklopna frekvencija, znači ulazni filtar je sklop za prilagodbu pretvaračkog sklopa pojene mreži, izlazni filtar je sklop za prilagodbu pretvaračkog sklopa trošilu. Pretvarački sklop je nelinearna pasivna mreža u kojoj se odvija proces pretvorbe. Ako je taj pretvarački sklop realiziran kao vremenski promjenjiva mreža, znači kao upravljivi pretvarač, nužno postoji pobudni stupanj kojim se u taktu sklopne frekvencije omogućuje promjena parametara pretvaračkog sklopa. Ako je pretvarač upravljiv, postoji upravljački dio, odnosno upravljački sklop u kojem se na temelju mjerenih i postavljenih električnih veličina formira upravljački signal za pobudni stupanj. Imamo, znači pretvarač nam je transformator snage na frekvenciji. Proces pretvorbe, imamo djelotvornost pretvarača sa stajališta trošila i sa stajališta pojene mreže. Tu imamo nekakve parametre.
recimo sa stajališta trošila, imamo eta kao stupanj djelovanja i u indeksu PP procesa pretvorbe, to nam je jednako, znači, snaga trošila na frekvenciji trošila kroz, stavit ćemo apsolutno snaga izvora, jer, znači, ako je snaga manja od 0, onda je izvor, odnosno spojna mreža, ako je veća od 0, onda je trošilo. I zato je stavljamo apsolutno. A ako nam je snaga trošila na frekvenciji trošila jednaka, odnosno približno jednaka snazi trošila, onda ovaj izraz prelazi u PTR kroz apsolutno P izvora i on je uvijek manji od 1. To je stupanj djelovanja procesa pretvorbe. Imamo još stupanj djelovanja pretvarača, samo eta. Dobijemo ga kao, ista je formula, ili možemo dobiti ovako 1 minus PPR kroz apsolutno P izvora i također manje od 1 zbog ovih 1 minus to. Sustav koji čine izvor, pretvarač i trošilo je zatvoren, što znači da vrijedi zakon o čuvanju energije. Znači, ova je veća od 0 jer je to trošilo, ova je manja od 0 jer je to izvor. A ovu moramo razdijeliti na dva dijela. Jedan gdje je to veće od 0, jedan gdje je manje od 0. Znači, ovo je na strani spojne mreže, jer se pretvarač na strani, odnosno prema spojnoj mreži ponaša kao trošilo, a ovo je na strani izvora jer se on prema izvoru ponaša kao izvor, odnosno prema trošilu se ponaša kao izvor. To je sa stajališta trošila. Inače, ovo će nam uvijek biti manje od snage izvora zbog gubitaka u pretvaraču, jer se, znači, komponente pretvarača zagrijavaju. Odnosno, nisu savršene, nisu idealne komponente. Odnosno, ništa nije idealno, ništa nije savršeno i uvijek imamo gubitke pri transformaciji, odnosno pri promjeni oblika energije. Ali imamo sa stajališta spojne mreže. Lambda, što je faktor snage, lambda nam je jednak apsolutna snaga izvora kroz SPR, znači to je faktor snage. Onda imamo VI, odnosno to je faktor izobličenja, odnosno distorzije struje, njega računamo kao SPR na fiz, odnosno na frekvenciju izvora kroz SPR, odnosno možemo kao I na fiz kroz I. Kosinus I nam je P izvora na frekvenciji izvora apsolutno kroz SPR na fiz SPR, znači to je snaga pretvarača na frekvenciji izvora. Lambda nam je također nekakav VI kosinus phi i imamo još THDI, odnosno ukupno harmoničko izobličenje struje, ukupna harmonička distorzija struje, to računamo kao korijen 1 kroz VI na kvadrat minus 1 ili ovako korijen I na kvadrat minus I na kvadrat na fiz i dolje ide kroz I na fiz.
Fiz je frekvencija izvora, FTR je frekvencija trošila. Možemo još pojam pretvaračke komponente, možemo recimo nacrtati. Znači imamo ovdje, ovako, ovdje ide Fiz, ovdje ide FTR. Znači ovo su nam nekakvi gubici, odnosno to je pretvorba električne u toplinsku jer se te komponente zagrijavaju, znači pretvarač i pretvaračka komponenta se ponašaju i kao trošilo i kao izvor, znači prema izvoru se ponaša kao trošilo, a prema trošilu se ponaša kao izvor, zato smo ovdje stavili apsolutno, jer ako se on tu ponaša kao izvor, ta snaga mu je manja od 0, pa uzimamo samo apsolutnu vrijednost. Pretvaračka komponenta je transformator snage na frekvenciji. Konstitutivne komponente energetskih sklopova pretvarača moraju biti nazivno nedisipativne. Imamo nazivno nedisipativnu komponentu, znači na periodi rada T, to su vremenski nepromjenjive reaktivne komponente, prigušnice, kondenzatori i transformatori, i imamo trenutna snaga jednaka nuli, to su disipativne komponente u sklopnom režimu rada, poput elektromehaničke periodički upravljane sklopke, poluvodički ventili i rotacijski kontakti. Konstitutivne komponente onih ulaznih i izlaznih filtera su linearne vremenski nepromjenjive reaktivne komponente. Možemo napisati, znači, frekvencija je 1 kroz T, što znači da nam je T isto 1 kroz F. Kružna frekvencija je 2π F, i ako taj F zamijenimo sa 1 kroz T, dobijemo 2π kroz T. T je u sekundama, odnosno mikromilisekunde, frekvencija u hercima, omega je u radijanima, odnosno sekunde na -1. Sad snagu možemo napisati kao u dvije komponente, istosmjerna recimo komponenta snage i izmjenična komponenta snage. Ova istosmjerna je jednaka, znači nekakav U0 puta I0, znači srednja vrijednost napona, srednja vrijednost struje, a ova izmjenična se dobije kao suma, kao nekakva suma n je 1 do beskonačnost. Ovako, znači to je suma snaga na frekvencijama. A srednja vrijednost napona, odnosno srednja vrijednost struje, znači to je 1 kroz T integral, 1 kroz T integral, znači ide od 0 do T, od 0 do T. Od T dt i od T dt. Znači to su srednje vrijednosti napona, odnosno struje. Recimo sad imamo, neka bude U, ovo nek bude T, imamo ovo. Znači tu je, ta vrijednost je srednja i efektivna i maksimalna i to zovemo glatkom vrijednosti, u ovom slučaju napona. Dok ako bi imali recimo ovako nekakav pravokutni, sad recimo da nam je tu T, znači srednja vrijednost je zbroj ove dvije površine kroz T. Znači to bi bila recimo tu negdje srednja vrijednost, jer je to znači integral površina ispod krivulja u periodu rada. Znači zbrojimo ih i podijelimo sa periodom. Znači podijelimo sa periodom. Recimo srednja vrijednost sinusoide je 0, jer su ove dvije površine jednake, znači srednja vrijednost je 0, efektivna je tu negdje, ova je vršna, znači efektivna je 230 volta, a
ova maksimalna, odnosno vršna je ta efektivna puta korijen iz 2, onda je to 230 puta korijen iz 2, dobijemo 325 volta. Znači ovo je 325, a ovdje je tih nekih 230 volta efektivna vrijednost. A srednja vrijednost mu je 0. Isto tako da imamo recimo pravokutni oblik, odnosno trokutasti bilo kakav gdje su površine iznad ispod, znači na cijelom periodu jednake, srednja vrijednost bilo da je struja ili napon će biti 0. I sad znači rekli smo ako je snaga veća od 0, onda je trošilo, ako je manje od 0, onda je izvor. Znači struktura energetskih sklopova pretvarača. Opći uvjet opstojnosti pretvarača, to je ovo, znači snaga pretvarača na frekvenciji trošila je suma od J1 do K, snaga ventila J na frekvenciji trošila je manje od 0. A rekli smo da ako je snaga manje od 0, tu je izvor, znači na frekvenciji trošila snaga komponente, a samim tim snaga pretvarača mora biti manje od 0 jer se ponaša kao izvor. A ako bi to stavili frekvencija izvora bi bilo veće od 0 jer se na frekvenciji izvora pretvarač, a samim tim komponente ponašaju kao trošila. Ovdje imamo znači pretvarače frekvencije, a oni su ispravljač, izmjenjivač i izmjenični pretvarač frekvencije. Znači rekli smo da svaka snaga ima dvije komponente, istosmjernu komponentu i izmjeničnu komponentu. Ispravljači, znači ispravljači povezuju izmjeničnu pojnu mrežu istosmjerno trošilo, što znači da su trošila izmjenične snage, a izvori istosmjerne snage. Izmjenjivači povezuju istosmjernu pojnu mrežu sa izmjeničnim trošilom, što znači da su trošila istosmjerne snage, a izvori izmjenične snage. Izmjenični pretvarač frekvencije je, znači niti je trošilo, niti je izvor istosmjerne snage, već je izvor i trošilo izmjenične snage, ali na dvije različite frekvencije. Zato mu je ova istosmjerna snaga 0, a jedna izmjenična mu je veća od 0, jedna mu je manja od 0. Izmjenična snaga na frekvenciji izvora mu je veća od 0 jer se tu ponaša kao trošilo, a na frekvenciji izmjenična snaga na frekvenciji trošila, ovdje ide trošila, mu je manja od 0 jer se tu na toj frekvenciji ponaša kao izvor. Znači recimo ovo bi bio prikaz ispravljača, blokovski ovo bi bio prikaz izmjenjivača, kaskadnim spojem ispravljača s izmjenjivačem dobijemo recimo izmjenični pretvarač frekvencije gdje su ove dvije frekvencije različite, ovdje je frekvencija 0 i znači ovakav prikaz izmjeničnog pretvarača frekvencije je znači pretvarač s višekratnom pretvorbom, dok sam ispravljač sam po sebi, odnosno izmjenjivač sam po sebi, znači da nisu kaskadno spojeni, predstavljaju pretvarače s jednokratnom pretvorbom, a rekli smo da ove s višekratnom pretvorbom dobijemo tako da kaskadno, odnosno serijski, lančano spojimo pretvarače s jednokratnom pretvorbom. Znači, i kad bi ta dva bloka spojili, recimo, mogli bi taj izmjenični pretvarač frekvencije prikazati kao jedan blok, znači, recimo ovako. Gdje su, znači, tu je jedna frekvencija, ovdje je druga, one su različite od 0. Znači, kad spojimo, dobijemo to i sad on bi ovako izgledao kao da je to pretvarač s jednokratnom pretvorbom, ali zapravo on se izvodi ovako, što znači da je on pretvarač s višekratnom pretvorbom. Znači, izlaz ispravljača je ulaz u izmjenjivač. Evo tu bi završio s ovim videom, već traje nekih pola sata. U idućem videu krećemo s mogućim UI karakteristikama pretvaračkih komponenata, realizacijom pretvaračkih komponenata s pomoću više poluvodičkih ventila, realizacija tih pretvaračkih komponenata s pomoću poluvodičkih ventila, znači priključci tih poluvodičkih ventila, UI karakteristike, nekakva svojstva, uvjeti sklapanja i sklapanja. Proći ćemo još elemente mreže, jednoprilazne, višeprilazne, reaktivne, disipativne, znači nekakvi simboli, konstitutivne relacije i nešto osnovno o ovim
Ohmovom zakonu, u zakonima o elektrotehnici, Kirchhoffov zakon za napone i Kirchhoffov zakon za struje, nekakve primjere općenite i onda ćemo krenuti sa istosmjernim pretvaračima napona, odnosno sa sljedećim poglavljem koje je istosmjerni pretvarači napona. Hvala što ste gledali ovaj video.